Ja sam Andrija Kačić i sportski novinar sam više od 40 godina. Nalazimo se pred stadionom u izgradnji u Kranjčevićevoj ulici i ja sam tu odrastao. Dobro se sjećam, kao dijete sam ovdje preskakao ogradu da bi se švercao na tribine. Nekad je na stadionu u Kranjčevićevoj ulici, ulici Pjesnika, kako je to popularno govorio čuveni radijski komentator Ivo Tomić, znalo biti po 20.000 gledatelja. Danas gradi se novi stadion na koji će uskoro doći Dinamo. Kako se govori i tvrdi u gradu Zagrebu, stadion bi trebao biti izgrađen i dovršen do kraja ove godine. Ovaj stadion ima svoju posebnu priču. Počeo je sa izgradnjom 1910. godine, a završen je 1921. godine i na njemu je igrala Konkordija. A 1946. godine prošlog stoljeća osnovano je Fiskulturno društvo Zagreb, kasnije i nogometni klub, a ovaj stadion mu je bio dom. Stadion ima zbiljan zanimljivosti na sve strane, a jedna od zanimljivosti naše novije povijesti je da je na stadionu praktički osnovana i Hrvatska vojska, točnije Zbor narodne garde. Kao što vidite, ovdje je i mala spomen ploča koju su postavili ljudi iz Udruge branitelja Hrvatske. 28. svibnja 1991. godine na ovom stadionu održana je prva smotra postrojbi Zbora narodne garde. I po tome će uvijek ostati čuven. Idemo dalje. Malo smo se pomaknuli prema istočnoj tribini. Ovo je sjeverna tribina, a tamo što vidite dizalicu i onaj krov, to je od zapadne tribine. Novi stadion bi trebao imati 4 zvjezdice, što znači da je pogodan za odigravanje i većih bitnih međunarodnih utakmica. Kapacitet stadiona će biti 11.163 sjedeća mjesta, što nije baš prevelik broj, navikli smo na više, ali za prvu ruku bit će to dobro rješenje. Dok se gradi ovaj stadion, razmišljalo se i o gradnji, to jest najprije rušenju Maksimičkog stadiona i o gradnji novog. Nema drugog rješenja nego da ovo bude koju godinicu i privremeno rješenje za dom nogometnog kluba Dinamo. Nekako smo navikli da se kod nas gradi sporo, ali ljudi tu u okolici, naravno tu spadam i ja, su čak i iznenađeni brzinom radova. Sada je srpanj, a vele da bi negdje do Božića i Nove godine stadion trebao biti dovršen. Pa u idućoj godini očekujemo da ovdje dođe i Dinamo, a nadamo se i Hrvatska nogometna reprezentacija. Ja ću opet malo i o svom djetinjstvu, kad se sjetim ovog stadiona, kakav je bio ruševan, nezgrapan, gorile su i tribine, pa se nogometni klub Zagreb morao seliti i na Maksimir. Bila je i biciklistička staza, koja je evo sad nestala. Ovo će biti stadion prototip engleskog tipa, tribine će biti odmah praktički uz teren, uz out liniju. Ajde, veselimo se da Zagreb i Hrvatska konačno dobijaju jedan objekt u infrastrukturi koja nam silno nedostaje. Hrvatska, koja je bila druga i treća na svijetu, jedva da ima koji stadion. Zato pljesak za ovaj projekt. A više o svemu možete pročitati na portalu dnevno.hr.